li odgovoriti Nikoli Grmoji koji kaže da ga je sram što je dio ovakve opozicije, koji je dio SDP i Možemo, koji ne žele iskoristiti situaciju i ići u inicijativu za opozivom trojice inkriminiranog ministra vlade? Riječ iskoristiti situaciju. Iskoristiti situaciju u trenutku kada letjelice padaju na Zagreb, kada struja ide 4 puta gore, kada smo saznali da će biti korekcija od 30 milijuna eura na dijelu koji se odnosi na poljoprivredu. Ne, ovo nije vrijeme za iskoristiti situaciju, ovo je vrijeme za govoriti o ozbiljnim političkim problemima i o tome kako ćemo ih riješiti. Dakle, što se tiče nas i kolega iz Mosta, mi imamo nekoliko zajedničkih inicijativa. Konkretno, za ovo istražno povjerenstvo potpisala je većina oporbe. Podržali su to istražno povjerenstvo. Idemo o tome razgovarati, idemo raščistiti stvar do kraja. Kada govorimo o tome što je Hrvatskoj potrebno, više puta smo rekli, prijevremeni izbori na kojima će građani odlučiti kome će dati povjerenje da vodi ovu zemlju. To je ono što su i ankete pokazale da ljudi žele. Oko toga smo se složili. Oko inicijative koja je vezana uz 3 pojedina ministra nismo. A zašto? Zato što onog trenutka kad je Andrej Plenković odlučio u vladi zadržati osobe protiv kojih se vodi kazneni postupak, problem ove vlade više nisu ni Aladrović ni Milošević. Problem je jedino i isključivo Andrej Plenković koji ih drži na funkcijama s kojih ih može smijeniti u bilo kojem trenutku. Problem je Andrej Plenković i zato želimo da se o problemu ne samo vlade, nego Hrvatske, govori na način koji će oslikavati točno ono što je srž i sukus. Što se tiče inicijative kolega iz Mosta, oko nekih ćemo se složiti, oko nekih nećemo. Mi ćemo neke njihove inicijative podržati, oni će neke naše. Ali ih nećemo zbog toga što se u određenom trenutku ne slažemo oko svega prozivati.